Zdravo, zdravo, veliki pozdrav. Malo sam iritirana reakcijom ljudi na Seherovo ponašanje. Seher će pastini stepence kao što je pala i povrijedila je glavu. Neki ljudi kažu da to zaslužuje. Zašto? Zašto bježi od jamana od uzbuđenja? Ne zna kako da se ponaša kao nečija žena. Ona je stidljiva. Kasnije će shvatiti da treba samo pustiti. Ne razumijem ljude, sa toliko tvrdnje samo prestanite gledati seriju u svoju korist. Seher nije običan lik. Ona je vrlo djetinasta. Nema povjerenja i ja manje već poznaj. Ima više strpljenja za nju. Neću reći da me ponekad ne uznemirava. Ali zašto sijati mržnju? I želiti ovome Anđelu užasne stvari. Jer je djetinasta. Ljudi drugačije je prihvataju. Na ovom svijetu ima mnogo ljudi koji se smiju ljudima koji su drugačiji od njih. Znam da je to samo predstava. Ali ipak održava prirodu ljudi. Seher je naivna, stidljiva i čista kao anđeo, koji treba vremena da se otvori. Veliki pozdrav!